dobrodošli na u kratki video obavještenja na mom kanalu. Ovaj tjedan, nažalost, nije bilo videa do sada, zato što sam imao previše obaveza oko knjige i oko svega, pa nisam stigao snimiti video. I ovako, kad se desi koji tjedan da ne stignem neke stvari, ovako ću vam postaviti kratki klip obavještenja. Svakako ću sljedeći tjedan nastojati se vratiti u ustaljenom tempu gdje ću izbacivati dva videa tjedno. A ovaj tjedan će ili biti samo ovo obavještenje, ili ako stignem tokom vikenda ću vam ubaciti još jedan klip. Ako ne, onda sljedeći tjedan jedan od sljedećih klipova će sigurno biti gdje ću se osvrniti na reakcije na knjigu i sve to, jer je to još uvijek aktualno. I mediji su zainteresirani svi skupa, pa tako i mislim da se trebam vama obratiti kroz video i objasniti još neke stvari i reći vam koji su zainteresirani, što je bilo ukratko i tako to. To očekujte vjerojatno kroz sljedeći tjedan. Kad vam se dogodi ovako da neki tjedan nema videa, znate da je vjerojatno pretrpanost obavezama ili nešto slično, ali pošto mi se rijetko dešava ove 2,5 godine koliko sniman, mislim da ćete razumjeti, naravno. Trudim se stizati koliko god mogu, ali ovaj tjedan na njemu sam bio takav. Najvjerojatnije će ovaj tjedan samo izaći ovaj klip. Ako stignem, ubacit ću i ovaj drugi. Eto, samo sam vam to htio reći, idu klipovi idući tjedan i svakako ćemo i razmišljati o tome da se vratim Xmasu ili Vlogmasu, ali Vlogmasu 2 puta tjedno, jer ja ne vjerujem da će stići više. Pa ću vidjeti će li biti Xmas 19 ili će biti u pitanju Vlogmas, pa ćemo vidjeti. Ali samo pod na način da u biti i dalje izbacujem 2 puta tjedno klipove. 2 puta tjedno klipove. Ako stignem i više, vidjet ćemo. Ali to ćemo pričati sljedećim videima. Ovo je dakle samo kratko obavještenje da znate da sam tu i da je sve u redu, samo imam previše obaveza. I još sam uvijek oko knjige, hvala Bogu. Knjiga je digla baš veliku, neću reći prašinu, nego pobudila je veliku zainteresiranost javnosti. O tome ćemo u jednom od sljedećih klipova. Mama, hvala na gledanju i hvala na razumijevanju. Mi se vidimo uskoro u nekom novom videu i pa ćemo o svemu kroz videa pričati. Hvala. Lijepi pozdrav do novog videa. There's a universe inside you, so won't you wake up now and see? Don't hide away the things you're feeling, unlock your mind and lose the key.